sam Marijela Šteko, svjetska sam prvakinja u kickboksu i europska prvakinja u boksu. Moja obitelj se bavi borilačkim sportom, moj tata je boksački trener i onda sam se ipak odlučila okušati boksački trening i vidjela sam da mi to pravi veliko zadovoljstvo. Cure je pogotovo teško u tom sportu dobiti tu potvrdu od drugih, ali ja mislim da ti moraš sama vjerovati u sebe i nema tu razlike između dečki ili cura. Svako se može baviti tim sportom i svako može biti uspješan ako se trudiš i ako puno ulažeš u to. Na Europskom prvenstvu u finalu sam izgubila prvu rundu meča i zadnje 2 runde su bile pogotovo teške zato što je svaka sekunda bila bitna da bi uopće mogla pobijediti meč. I na kraju sam uspjela, ali samo zato što sam znala u sebi da ja to mogu, da sam bolja od nje i vjerovala sam u sebe.